Humanitarna akcija bajkera, kvadera i ostalih ovisnika o adrenalinu održava se već 3. godinu zaredom. Ovi avanturisti vođeni su željom da uljepšaju svakodnevicu djece bez roditeljske skrbi. Donijet ćemo im raznih darova, donijet ćemo im veselja, donijet ćemo im vjeru u bolji život i donijet ćemo im naravno osmijeh koji im treba. Za dodatno veselje u dječjim redovima zaslužna su za gradske ceste neuobičajena vozila kojima su se momci zaputili u domove. Pošto smo moto magazin, radimo to sa nekakvim vozilima koja su prigodna za našu svrhu, to su ove godine kvadovi. S obzirom na vremenske uvjete bilo je potrebno odjenuti se nešto toplije. Imamo malo toplije rukavice, imamo ovo jedno kao kišno odijelo koje je dobro za ovakve bljuzgave uvjete vani. Moramo imati čizme koje su dobre i inače s kojima se vozimo na motoru, bez njih ne idemo nikuda. Prvo odredište bio je dječji dom Ivan Goran Kovačić u kojem živi 30 srednjoškolaca. Uglavnom imamo sva potrebna sredstva, međutim pitanje koliko je ikad dovoljno i koliko sredstava je ono što je potrebno. Uvijek dobro dođe nešto više. I baš kako su bajkeri pretpostavili, dječake su najviše razveselila vozila na 4 kotača. Kakva je bila vožnja? Super. Bio uzbuđen? Pa već sam se vozio, ali super je. Ovo mi je prvi put da su, došao sam iz Oduča ovdje i sad kako su oni došli, sve su nas razveselili. Zuhra i Mario su carevi i ostali dečki. Nisu brzo vozili? Dobro. Mogli su još brže, ali ne smije se. A tko kaže da kvadovi vesele samo srednjoškolce? Dječji dom Zagreb u Nazorovoj dodatno je oživio u ovo predblagdansko vrijeme dolaskom humanitaraca na vozilima. Ovaj dom na godinu primi oko 80 djece do 7 godina, a čak 30-ak ih dođe neposredno iz rodilišta. Svi djelatnici doma trude se djeci stvoriti pravu obiteljsku atmosferu. Imamo priredbe, djeca odlaze na vlakiće Djeda Mraza, odlaze iz ustanove, ljudi nam dolaze, drže nam ovdje priredbe. Zaista evo veselo sada. Da je veselo, djeca su i sama pokazala. Mrvu jednu, dvije, tri, dajte meni či, či, či. Uspinje se pa se vraća, uspinje se pa se vraća, eto to je uspinja. Darovi sa slatkišima i igračkama dječicu su beskrajno razveselili, no i nas su podsjetili bez čega se ne može živjeti. Svima nama ljubavi, sreće i veselja.